dragi naši prijatelji, na tragu izložbe koju smo napravili prošle godine, gdje je obrađeno nerezinsko brodovlje, a to nije bilo samo nerezinsko brodovlje, to je bilo brodovlje Svetog Jakova, Osora i Nerezina, gdje je bilo oko 130 brodova obuhvaćeno, došli smo do zaključka da nakon svega toga nemamo ni jedan brod koji bi mogli prezentirati javnosti u opremi i u originalnoj postavi. Ali eto, našli smo jednog na kojemu već radimo 3 godine, koji bi željeli i željeli bi mu dati sav nekadašnji sjaj u obliku lošinskog logara koji je tu evo pred nama u Luci i za koga i za čiju obnovu nam treba vaša pomoć i pomoć svih dobrih ljudi, jer smo mi već izvršili određena ulaganja u njega, ali sad bi htjeli da to i završimo i dovedemo ga u funkciju. Taj brod predstavlja našu povijest, taj brod predstavlja ono što su radili naši djedovi. Njime se uglavnom prevozilo drvo, vapno i ostali tereti u našem akvatoriju. Taj brod u nekom većem obimu je bio i brod koji je plovio po svim morima svijeta. A sada smo došli u situaciju da imamo ovdje ispred nas ovaj jedini primjerak i naravno da nam treba nešto sastava da ga vratimo u stanje kako je to nekad izgledalo. Mi se nadamo da ćemo to uspjeti i da ćemo do godine vjerojatno imati tu priču i zato vam hvala na tome.